Poštovani, nalazimo se u pitomoj dolini Rame. Gospodine Ivančević, rekao bih kako ste dugo u političkom, ali i javnom prostoru i kao načelnik općine Rama, ali i kao liječnik, društvena osoba, javna osoba. Što osobno za vas znači živjeti u ovom dijelu Bosne i Hercegovine koji je na jedan poseban način privlačna i ugodna? Pa evo, što kažete kao liječnik, ove škole sam završio baš specijalizaciju iz oftalmologije u Splitu jednim dijelom, drugim dijelom u Zagrebu na gore kliničko-bolničkom centru Rebro. I onda poslije završen te specijalizacije se vratio ovdje u Ramu da radim. Normalno bio sam jedno vrijeme ravnatelj gore doma zdravlja, tako da sam nastojao pomoći ovdje svom kraju, jer i ranije, znači prije ovoga mog odlaska na školovanje na specijalizaciju, tu je bio, znamo svi, Domovinski obrambeni rat, gdje je i Bosna bila u ratu, i onda smo jednostavno poslije svega toga ponukalo me da ostanem živjeti u Rami. Tu bi jedino još rekao i ranije, prije znači ovog rata, naši ljudi su uvijek odlazili iz Rame i iseljavali, dosta njih bilo u Njemačkoj koji su radili, tako su i moji roditelji godinama bili u Njemačkoj i vraćali se u mirovinu, tako da i to me bio izazov da ostanem u Rami, živjeti i pomoći svome narodu koliko se može. Rekao bih kako mi u Dalmaciji često pomislimo na Ramu i ovo povijesno područje koje nas na jedan poseban način povezuje kroz povijest. Podosta prezimena iz ovog kraja je na području Srednje Dalmacije, Splitskog, Sinjskog kraja. Što vi možete istaknuti o povezanosti ovih područja Ramskog i Dalmatinskog kraja? Tako je, povezanost postoji i ranije. Istina da i prije te povezanosti iz 15. stoljeća, povezanost je bila gdje su ljudi iz tih krajeva, zaleđa Dalmacije, Splita, Trogira, Šibenika, dolazili, naseljavali naš kraj. Znači prije 15. stoljeća, a onda kasnije vjerovatno zbog, boljim nekim životom, jer tada je bila vjerovatno bitna zemlja da se može obrađivati, da se može živjeti, A onda poslije, kada smo mi 1687. godine bježali odavde iz Rame, normalno da je to bio uzrok Turaka gdje su nas protjerivali iz ovih krajeva, gdje smo mi naseljavali Cetinsku krajinu i dalje mislim da se to širilo dole do Trogira i do Šibenika, da su ljudi išli i na taj način su ta prezimena ostajala dole. Jedan dio se naroda i vratio u naše krajeve, kasnije dosta je njih ostalo dole u toj Cetinskoj krajini. Nije daleko zapravo od Splita ovdje do vas doći, svega 2 sata vožnje. Razmišljate li kako unaprijediti ovu zajedničku suradnju na osnovu turizma, možda poduzetništva i dodatno promovirati jednu i drugu stranu? Imate li do sada ostvarene neke zajedničke projekte i ako da, koji su to i s kim? Ima i zajedničkih projekata ostvareni. Što kažete, nije to daleko od Splita, tu gdje mi sad na neki način, rekao bi prije rata, smo bili loše povezani sa Dalmacijom, sa Splitom. Više su naša djeca išli na studije Zagreb, Sarajevo, u Bosni i Hercegovini ostajali, a sad vjerujte kako poslije rata napravio se jedan prometnica koja je povezala općinu Prozor Rama i Tomislav grad, tako da je nama do Splita neki cirka 140 km. Što se tiče ovih veza, sad u zadnje vrijeme poslije rata se i u ratu, rekao bi, ja bi ovdje posebno spomenuo u ratu, kada su nam pomogli recimo liječnici iz kliničko-bolničkog centra Firule, bez obzira kojoj konfesiji su ljudi pripadali i oni su stvarno humano se ovdje ponašali. A drugo, rekao bi, od ovih projekata što su bitni, imamo 2 projekta prekogranične suradnje gdje smo skupa ovdje sa gradom Sinjom i sa grad isto je Vrlika općina i sa gradom Vrlikom napravili smo 2 projekta. Jedan projekat je recimo staza Gospe Sinjske, tu je još uključeni Solin, gdje je gospodin Stipe Božić je na neki način pomogao i apelirao da se ide u taj projekt i mi smo zajednički išli u taj projekat i on je uspješno prije 2 godine i završen. Hodočasnici koji idu za Veliku Gospu
za Sinj, cirka nekih 100 km i nešto je ta staza duga, ona je markina označena. Mi smo bili nositelj tog projekta ovdje u Bosni i Hercegovini. Drugi bitan projekat je Veslački centar, gdje smo isto tako sa gradom Vrlikom ostvarili taj zajednički projekat, prekogranična suradnja, i to je prva faza završena. Stavili smo pontone, ove sadržaje, ove veslačke staze, mislim da je tu staza dugačka do 2 km. Već smo imali 3-4 ova natjecanja, znači međunarodna tipa. Mislim da će se to dalje nastaviti. I samo bih ovdje još rekao, osim ove prve faze, znači sad je krenula i druga faza. Dobili smo informaciju da smo ušli u drugu fazu, pošto nam je potreban jedan smještajni kapacitet, izgradnja jednog smještaja kao hotela, motela sa, ne znam, kapacitetom 30 ležajeva, pa dole ćemo napraviti, ne znam, fitness dvoranu, da li sa kuglanom, da li sa tim pratećim sadržajima, i plus tu će se naći jedan restoran da kad takmičari dođu iz drugih krajeva da možemo to sve skupa primiti i da se nekako to dobro organizira. Ja. Gospodine doktore Ivančević, može li ovo mjesto, zapravo ovaj kraj koji je prirodno ambijentalan, pitoreskan, biti pravo odredište za zasnivanje mlade obitelji i mogu li ljudi pronaći nekakve poslove za sebe? A nažalost, nemamo se čime pohvaliti, da baš mlade obitelji da i na neki način zadržava. Mi pokušavamo kao općina, ja kao načelnik, čak smo na općinskom vijeću donijeli neke odluke gdje dajemo subvencije. Evo, svako novorođeno dijete dajemo 500 maraka po novorođenom djetetu. Onda smo preuzeli na cijeloj općini, plaćamo prijevoz i srednjoškolce i osnovnu školu u cijelosti 100%. Pomažemo kroz volontiranje, kroz stipendije studenata, ali nažalost nema privrede, nema gospodarstva. Evo, mi pokušavamo sa investitorima sa strane, dođe netko ovdje gdje i mi isto tako dajemo subvenciju po uposlenom čovjeku. Ja to opet kažem, ako je u pitanju proizvodnja i prerada, onda takva je odluka općinskog vijeća da dajemo negdje oko do 10.000 eura, zavisi od programa kako taj investitor ga prezentira, do 10.000 eura dajemo bespovratna sredstva po uposlenom čovjeku. Sad, problem je u tome što je muška radna snaga, nemamo adekvatnu za njih nekog pogon da se napravi, da se zapošlja. Nažalost, ne samo iz naših krajeva, vidim ovdje i susjedstva, i Tomislav, Livna i Bosne i Hercegovine, odlaze ljudi, odlaze dalje. Čak prije bi se zadržavali u Republici Hrvatskoj. Sad, vjerujte, neće ni tamo, nego odoše i dalje van Hrvatske, idu za Njemačku ili Austriju, ne znam, ili dalje, vjerovatno zbog plaća. Države su bogatije od nas, pa su bolje i zarade, onda ljudi se, trče tamo gdje je bolje. Ja. Dobro, za sami kraj. Po čemu ćemo pamtiti Ramu? Ovdje su ljudi jako pitomi, vrlo srdačni, odavde je dobra i kvalitetna šljiva, jedna od najboljih na ovom području. Što još imate? Pa evo to što ste rekli, šljiva, to je baš rekao bi, ramski brend. Ljudi se počeli uključivati, počeli su neka proizvodnja, ne znam, domaćeg sira, onda idemo kroz ovaj turizam, da li vjerski, povezan s Međugorja, Rame, pa iz Splita, vidimo da dosta autobusa, ekskurzije iz Splita, djeca dolazi ovdje obići tamo samostan na Šitu, jer to je ipak stari samostan koji je 500 godina i više, star, pa onda poslije tu muze, ostali ti sadržaj, i nekako na taj način bi se mogli povezivati kroz sami taj turistički dio, Ali evo, kažem, nažalost, nemamo baš toga dovoljno da možemo, nuditi za neku širu javnost i da se to može malo bolje prezentirati. Mi ćemo nastaviti pokušavati da se, malo na neki način bolje izgradi, sredi i da, postane neki brendovi i na našem jezeru. Rekao sam da, postoji međunarodno, znači, održavanje veslačkog takmičenja tu i to, unatrag par godina nije bilo ničega, napravili smo staze, napravili smo ovo, pa dolaze djeca, bude tu po, 100 ekipa iz drugih krajeva, pa se, dešava nešto. Ipak se vidi da se može nešto kvalitetno napraviti na športskom, društvenom i turističkom planu. Može, ali treba tu još novaca, treba i sredstava, a znajući ovdje kakva je naša država, Bosna i Hercegovina, da je to nestabilna zemlja, da su tam političari grozni, da je to vode u državu propast, i onda je teško, vjerujte, planira bilo šta. I vjerovatno ova priča što sam govorio, dolazak investitora u ove naše krajeve, i to je jedna
zbog nesigurnosti. Otežavajuće okolnosti. Okolnosti, nesigurnost i politička i ekonomska i bilo koja, jeli, onda ljudi ne znaju gdje dolaze i teško svoj kapital, jeli, donositi u... Doktore, za kraj želim vam puno zdravlja, to je jako bitno, jeli? I evo, kratko poruka javnosti, posebno ljudima, vašim dragim prijateljima koji će slušati u Dalmaciji. Pa evo, za kraj pozdravljam sve vaše, evo, i slušatelje i gledatelje, i želim dobru, uspješnu, evo, turističku nadolazeći sezonu, evo sad već dolazi i proljeće, tako evo sve bi od srca lijepo pozdravio i svi oni koji prijatelji nepoznani da dođu u Ramu, da vide ima se šta vidjeti. Kažem vam, mi ćemo nastojati proširiti svoje te neke turističke kapacitete, ali ne možemo mi to odjednom posložiti sve, pa da to sad izgleda ko Austrija, Švicarska. Ali evo, borit ćemo se i nama je evo tu živjeti, mi ćemo se boriti, mi smo i dalje optimisti, nećemo baš ići napuštati ove svoja ognjišta, ostaćemo tu, normalno mlađi svijet ide dalje, ali evo nas sigurno dio veliki ostaje tu živjeti, tu će i umrijeti. Hvala vam lijepo na razgovor. Molim lijepo. Hvala.